Došli su njene dvore, da bi moju ljubav budili. Svitlo nekjo ljubilice i pokavu cesarice, kad je ja ne mogu ljubiti. Zlatna mriža njenog tila dušu mi je uvatila, da je baci nazad u more. Svake noći prije zore dolazim u njene dvore, mile more moje pokore. Cilega života ja sam ti, ja samo ljud, da do njenog srca rađe put. Cilega života moje tilo je veznje, kad siće bez vode. Zlatna mriža njenog tila dušu mi je uvatila, da je baci nazad u more. Svake noći prije zore dolazim u njene dvore, mile more moje pokore. Cilega života ja sam ti, ja samo nju, da do njenog srca raže put. Cilega života moje tilo je veznje, kad siće bez vode. Cilega moje tilo je veznje, kad siće bez vode. Poštovani i dragi svi, sve na ovom svijetu pod nebom ima svoje vrijeme. Oduvijek se ljudski rod pitao zašto nešto jest, a nešto nije. Čemu glas, zašto pjesma, osobito klapska. Ona je dio naše povijesti, a njoj ove godine dajemo posebnu važnost. 7. lipnja 879. godine stiglo je pismo. Dragom sinu Branimiru, čitajući pismo tvojega gospodstva, što si nam ga časnom svećeniku Ivanu poslao, ponosni smo što tvoj rod živi vjeran papi Ivanu VIII. Ovim pismom priznajemo ovu državu kao državu Hrvatsku. Ovo je godina kneza Branimira. Ponosni na tako snažnu povijest od doseljavanja do danas, ne zaboravimo još od vremena svoje Klape Kanele, Skradin, povijesni grad, otvara vrata svog tisućljetnog puta dalmatinskoj klapskoj pismi. I dalje od utvrde Turine čuje se Skardono moja stara. Čuvajmo i poštujmo jedni druge. Svako vam dobro i blagoslov u svemu što činite. Doviđenja.